Lijep pozdrav svima, u podcastu imam ideju, portala Bljesak Info. Nastavljamo naše druženje sa zanimljivim ljudima. Ovaj put moj gost, drag prijatelj, kolega u jednom periodu života, gospodin Ivan Šimić, porođenju, po rođenju, po uvjerenju, gruđanin, diplomirani inženjer elektrotehnike, poduzetnik i čovjek koji je oprobao s uspjehom, još neke stvari u životu. Ivane, dobro došao i hvala za dolazak. Dobar dan, hvala na pozivu, prijatelju dragi, evo i hvala na prilici da govorim za vaš cijenjeni medij u ovom jednom novom formatu u kojem ja nisam vičan, ali evo, nadam se da će to ljudima biti zanimljivo poslušati. I takako će biti, neki će se sjetiti odmah, neki tijekom ova razgovora, svega onoga o čemu ćemo mi pričati, a odnosi se na same početke. Međutim, ja sam rekao ukratko studirao u Splitu, diplomirao elektrotehnički fakultet, otac četvoro djece, odrasle, poduzetnik, što još o tebi kazati? Pa evo, to su valjda najvažnije crtice iz mog nekakvog životopisa. Evo, jedan dodatni razlog radi kojeg smo vjerojatno radi kojeg si i ti došao na ideju da danas razgovaramo ovaj, i je ta moja sklonost da nešto i zapišem u životu i da nešto se to objavi, pa evo to će biti vjerojatno i tema našeg razgovora između ostalog, evo to je, to je otprilike su crtice koje određuju moj životopis. Da, kako knjiga Matino Stoljeće rata promovirana je nedavno, s uspjehom predstavljana i u Mostaru i drugdje, vratit ćemo je se u jednom važnom dijelu razgovora. Split je zanimljiv grad. Kad si završio fakultet, ti si rekao, idem ja doma. Je li tako bilo? Je, baš tako. Baš tako. To je kraj 80. i Split jest zanimljiv grad. Evo, nedavno sam imao i tu promociju knjige i u Splitu i skupilo se dosta ljudi, poznanika na toj promociji, ali nekako valja od, od, prvoga trenutka i odlaska iz gruda u split na studiji nikad zapravo nije dolazilo u pitanje taj povratak kući, povratak u obitelj, u širu i u užu obitelj, tako da Kažem, uz sva ta lutanja i moja, moju sklonost već kao student i putovanjima i stopiranju po Europi, ovaj, ali taj povratak u, u kući u Hercegovinu, u u svoje selo, u Dragičinu, nikad nije dolazio u pitanje. I kad se čovjek vrati, vrati se s diplomom, s gotovo ništa iskustva, ali puno ideja, puno ambicija, puno planova, kako si zapravo počeo? Što si prvo radio? da prvo zaposlenje mi je bilo pred, pred rat uh, u školi prvo sam radio kao srednjoškolski profesor ovaj, ovih stručnih predmeta informatike i tako dalje i nekako se to proteklo dvije tri godine pred rat a onda se sasvim slučajno dogodio susret sa Kasnije mojim kumom i prijateljom koji ti jako dobro znaš. I, i taj moj kum, dragi je, je ovaj. I imenjak. imenjak, da, da, je, je čovjek od poduzetništva od, od, ovaj, od novih ideja. I on me uvukao u tu sferu, evo, poduzetništva negdje devet, početkom 91. sjećam se da su to bili prvi ti naši dani kad smo unajmili prvi poslovni prostor sa velikim idejama ovaj, koj, od kojih neke jesu a neke nisu kasnije realizirane ali evo to je ovaj, zapravo sam imao i, može se reći sreću da, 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 da sam jako brzo na, nakon završetka fakulteta došao u tu nekakvu u, u, u područje koje je omogućilo i da, da ovaj da razvoj daljnji i mene kao čovjeka i poduzetnika i tako dalje tako da evo to je otprilike krenulo predratno da. vrijeme pozdravit ćemo ovaj našega zajedničkog prijatelja i kolegu ivicu je o, ja je. sjećam suradnje s njim ovaj bilo je to ima dosta o, vremena je. ali se sjećam rado o, u početku bila je zajednička tvrtka je, tako je, u početku je to bila zajednička tvrtka, pa onda je kasnije su ulazili još neki partnere u, u tu tvrtku, nakon toga je došlo do uh, selitba, razdvajanja i tako dalje, evo na kraju je to negdje od 2002. godine, ovaj, dakle ta tvrtka djeluje pod uh, imenom Hertronik, ovaj, i evo već se nakupilo bome Miljenko i Otoda, koliko koliko, 22 godine? Da, da, zamisli, čovjek od 22 godine je već da, veliki da, da. da ali u tim samim početcima a, vjerojatno je sve to izgledalo puno drugčije, siguran sam da je izgledalo puno, puno drugčije nego li danas, a, na što je trebalo navikavati ljude, jer ljudima je to ipak sve bilo novo ili većinom. Da, dobro se sjećam tih vremena, tog entuzijazma mog i mog prijatelja Ivice. Pred sami rati baš je zanimljivo da, da ovaj, naša prva ideja oko ono, sa, sa, onim, sa, sa, nekim naivnim, skoro dječačkim ovaj, Zanim. namjerom tehnika narodu je bila organizirati tečajeve informatike ovaj, i, i, i čak smo evo, to je zanimljivo, ponekad to spomenem, u petom mjesecu 1991. smo bili napravili i već rezervirali termin i napravili plakate, obljepili grude plakatima za, za taj prvi tečaj informatike koji je trebao početi točno na dan kad su se dogodili tenkovi u pologu. Evo, tako je to, ovaj, to, to su ti nekakvi početci. Naravno, bilo je tu i, i naivnosti naše ovaj, mladenačke, ali to je sasvim razumljivo, budući da su to turbulentna vremena, budući da su to počeci nekakvog razvoja raznih tehnologija, to neki put i djeci spomene, recimo ja sam diplomirao 89. elektrotehnički fakultet i da mi je tada neko rekao da će, ne znam, da će katod na cijev, da će žarulja sa žarnom, volšramovom niti otići, da, da, će, ne znam, motoris unutarnje izgaranje otići na robotarnicu povijesti, ono, to je bilo u to vrijeme nezamislivo. Ali evo u sve, u sve te naše naivnosti i greške neke u koracima ovaj, nakon rata čini mi se da smo ovaj, i te pauze od 3-4 godine izišli zreli za jedno iskustvo i krenuli spremni u, u te nekve poduzetničke vode poduzetničke vode nisu izgledale loše čini mi se sve do one prve krize 2008. godine što se tiče samoga Hertronika, kakav je on imao razvitak u smislu kako je počeo dokle je dosegnuo da pa evo, Hertronik je u, u počecima uh, koje su obilježila i glad, nekakva glad za informatikom u, u, i tehnologijom u, u najširem smislu, je dijelio sudbinu sličnih firmi koje su se bavile i distribucijom i, i uslugama, međutim ovo što spominješ, ta kriza negdje tamo oko 2008. 2009. godine ovaj, zahvatila je bila i, i nas, pa ovaj, Poprilično. Međutim, evo, o, o, način na koji smo se mi odhrvali toj krizi i opstali je bio da smo se prebacili na usluge. dakle. Hertronik nakon, nakon recimo dvije je dominantno firma koja se bavi uslugama u području ICT-a i nama su usluge danas, ta sistemska integracija kojom se bavimo, otprilike 80% pa i više posto, a dvadeset posto su recimo distribucija i prodaja opreme, ne znam, ovaj, tako, tako da je to donijelo nam uz te uz te neke uh, dvije, tri godine turbulencija i, i problema donijelo jednu stabilnost koju evo i danas o, otprilike je to naša pozicija to je dobro preživjeti sve te krize, da kako pretpostavljam i ove kasnije koje su došle, modernije krize, 2020. Da, da. 22. da se i one ovaj, uspjele prebroditi. Je, je, baš tako. Pa je upravo ta u, u, naša fokusiranost na usluge koje su i, i ovo, sada u ovoj COVID krizi firmama ovaj, bile strahovito važne. Dakle, kad je došlo to famozno, taj famozni rad od kuće, i tako dalje, dakle usluge su uh, informatički firme, sistem integratorski firme i dalje bile jako važne, tako da uh, skoro da mi taj tu krizu u tom nekom financijskom smislu nismo ni, ni osjetili, Evo, mogu slobodno reći, naravno prvih mjeseci je trebalo ovaj prebroditi to i u nekom ovom likvidnostnom likvidnosnom smislu, ali ali nakon toga jako brzo se to stabiliziralo i evo nije nas previše to opeklo. Dobro je i to da kako uh, nekako uvijek sa nostalgijom se sjećam onih prvih pionirskih dana. Bio sam ja studionikom na neki način i svega onoga što je u to vrijeme zapravo otvaralo te prve prozore i u internet scenu i u tehnološku scenu i tako dalje. kad se baci pogled unatrag, koje bi bile, ako se mogu uopće izdvojiti nekakve razlike vremena onoga i vremena sadašnjega u smislu da je sada vrlo, vrlo a, lakše raditi, čini mi se. Da. Pa evo, naravno, kroz ovih sad već 30 godina od kad sam ja ovaj, u ovom poslu, ovaj, ogromne su se promjene naravno dogodile, koje su uglavnom vezane za internet, ovaj, i tu dostupnost i tehnologije i interneta i svih tih izvora, dakle to je, to je donijelo velike promjene u poslovanju samim firmama ali i u svakodnevnim navikama ljudi tomu svjedočimo ovaj, svakodnevno i od e, društvenih mreža do, do ne, ne znam raznih drugih usluga i servisa tako da danas je naravno lakše raditi lakše raditi Međutim, imamo i ja i ti, vjerojatno mnogi ljudi i neke dvojbe vezane za tehnologiju, kut to sve skupa ide, ali evo, možda imaš ti neko pitanje vezano za to. U svakom slučaju čini mi se da treba u svemu tomu držati neku mjeru, držati neki oprez, ovaj, premda je to neminovno, dakle, tehnologija ulazi u svaku poru i našeg života i poslovanja i ne treba tu bit ovaj, konzerva da tako kažem ali dobro bi bilo da u svemu tomu imamo neku mjeru da upravo su mi se te misli ovaj negdje i rojile kad sam slušao tvoj odgovor Naime, često konzervativni ljudi ili možda ljudi koji ne razumiju do kraja ili koji su možda bojažljivi kažu da je čitav ovaj napredak donio i puno negativnih stvari, pa spominju otuđenje, pa spominju nemogućnost da smo se nove generacije razvijaju na način kao što su se nekada razvijale, ali čini mi se da svako vrijeme ima svoju sliku koju zaslužuje i koja ide s njim, je tako? Da, tako je. Prema meni se često čini da je zapravo koliko god je 20 ili ne znam 30 godina dug period, s druge strane je možda i prekratak da bi donosili konačne nekakve sudove o, o utjecaju tehnologije i svega toga što nam se dogodilo kroz ovo vrijeme, tako da ne treba žuriti sa, sa zaključcima, treba biti oprezan, naravno da stvari nisu crno-bijele kako inače nisu u životu i ni u čemu, crno bijele i evo treba se nadati da će ta tehnologija da, da neće značiti ne znam, da, da ćemo sutra imati generacije koje će biti manje kreativne, koje će biti ne znam, manje empatične, koje će biti otuđene kao što si rekao. Ovo, i, I upravo zbog toga da nam se to ne bi dogodilo, dobro je da, da u svemu tom imamo mjeru, da imamo, da imamo u ostalom evo, i neke debate društvene i da ljudi to, uh, nad tim razmišljaju i, i treba se nadati da, da će to ići u dobrom smjeru. Uvijek se treba nadati. Uh, ja se sjećam tim samim početcima nije postojala tehnološka strategija, IT strategija nije postojala, čak ni regulatori ili recimo ministarstva nisu do kraja razumjeli što to žele poduzetnici sa tim novim tehnologijama, novim idejama i tako dalje, ali mi se čini da ni danas ne postoji strategija tehnološkog razvitka kod nas u pravom smislu riječi. Da, u pravu si, u velikoj smjeri u pravu premda ja imam kako bi rekao jedan kritičan odnos prema tim frazetinama koje, koje nam se serviraju ne znam iz raznih birokratskih centara tipa digitalizacija društva tipa zelena ekonomija i tako dalje ali u svakom slučaju ne, nekakva regulacija je u svemu tomu e, potrebna i, i dobro bi bilo evo da i ovdje u našoj sredini a evo nadam se jednog dan, jednog skorog dana da ćemo postati dio Evropske unije pa da, da ćemo ovaj, tu njihovu stečevinu ovaj, na neki način koristiti naravno da je potrebna strategija ali kažem opet ne treba ni tu otići u prereguliranost ovaj, koja nam se zna dogoditi u raznim stvarima pretjeranu birokratiziranost tako da u svemu u svemu ponavljam evo skoro papagajski u svemu treba imati mjeru naravno međutim ja ovdje prije svega nekako mislim na onu potporu koja je potrebna naime nekako kao da poduzetništvo ni onda u samim počecima ovaj, tvojim i drugih a ni danas nema potrebnu potporu od vlasti od onih dakle, koji stvaraju ambijent odnosno tu klimu poduzetničku da zna, zna se to dogoditi česta su tu barem se meni to tako čini, nesnalaženja i naše e, e, vlasti, na, nadležna, ne znam, ministarstva i tako dalje, nisu uvijek sigurno, sigurni šta je to posao ministarstva, a šta je to, recimo, posao privatnog sektora, tako da, evo, najkonkretnije u mom slučaju, u slučaju Hertronika, ovaj, se dogodilo, mi smo dugo godina razvijali i radili na školskom sustavu, ovaj, i meni se to tako činilo nakon 15. godina da, da je to sasvim logično da to rade privatne firme koje će to raditi ovaj, brzo efikasno i tako dalje međutim tu se dogodio, dogodila ovaj da, da je u nekom trenutku ovaj, administracija na raznim razinama zaključila da bi to bilo pametnije da to radi država premda kažem iz, iz mog iskustva država je vrlo često loš gospodar u, u, u takvim stvarima i mislim da to na primjer nije pametan put ali evo da država ima neke svoje kanone i svoja pravila ponašanja kad su u pitanju poduzetnici što im još nedostaje evo govorili smo o nekakvome općem okviru dakle kad se tiče samo čiste tehnologije dakle, ovaj, kao branše ali što im još nedostaje u smislu opterećenja i poslovanja i nekakvih ajmo reći plaća koje moraju isplatiti i tako mm dalje -hmm. Da, mislim da evo, otprilike i u našoj branši mi dijelimo sudbinu tog, tog, poduzetničkoga svijeta. Dakle, naravno da bi bilo dobro da su porezna opterećenja manja, da tu postoje nekakav sustav poticaja koji bi omogućio recimo evo tehnološkim firmama poput nas, ulaganja u mlade kadrove, stipendiranja i tako dalje, to bi sigurno donijelo jednu novu, novu dinamiku evo i našem sektoru ovaj, ja doduše uvijek ima neko razumijevanje, razumijevanje za, za, tu, našu situaciju zato što smo predugo zarobljenici ovaj, nekih stvari i, i, u ovoj državi nije uvijek lako donositi takve, takve mjere ovaj, tako da Evo, ajmo se nadati da će to jednoga dana kad postanemo dio te šire europske obitelji, da, da će to biti uh, puno bolje i da, da ćemo ovaj, dijeliti te neke standarde koji su se dogodili evo, već i u Hrvatskoj, gdje je ta poduzetnička klima, gdje bujaju recimo u našoj branši, evo vjerojatno svi upoznat s tim. U Hrvatskoj imamo toliko značajnih velikih IT kompanija na, na svjetskoj razini, na europskoj razini da je to nevjerojatno. To su ogromne priče. ovaj što je do jučer bilo nezamislivo, to je vjerojatno posljedica te integracije Hrvatske u Europsku uniju i otvaranja, otvaranja na naravno i načina današnjega poslovanja gdje se mnoge stvari mogu raditi udaljeno, online i tako dalje. Ajmo se nadati da će se to dogoditi ovdje. Što prije? Uh, mada i ovdje ima ohrabljujućih primjera, nadam se da će se složiti, ali jedno vrijeme zamijetio sam prije nekih 6-7 godina otprilike, svi su zagovarali jačanje start scene, pa jačanje što više informatičkih firmi, jer to se može prodati, što kažu, svugdje u svijetu. Nije salata, pa da, da. zahtjeva određenu svježinu. Ovaj, koliko je jaka u Bosni i Hercegovini scena? Pa ja znam za puno dobrih pozitivnih primjera, ovaj mislim da to je još uvijek neusporedivo sa situacijom evo koju imamo u najbližem susjedstvu u, u hrvatskoj u kojoj se vrlo često i ugledamo ali ima jako dobrih priča je čak i u mostaru ovaj, ovaj, nekoliko izvanredno uspješnih informatičkih ovaj priča koje firmi koje su uspjele plasirati svoje proizvode usluge izvan granica ove države tako da treba se, kažem, nadati da, da, će to otvaranje i ta liberalizacija nekakva prema Europskoj uniji ovaj, koju iščekujemo tako dugo da će donijeti i nove prilike ovaj, i takvim firmama i nekim novim idejama ovaj, i, i da ćemo uhvatiti korak sa, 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 zapadnim svijetom. Malo prije si spomenuo pojam mlade generacije, to je često nešto čime se bavimo ovdje. O, mlade generacije danas. Zanima me dva segmenta iz, kako ti vidiš, iz svoje pozicije. Koliko ima poduzetničkog duha i spremnosti kod mladih e, generacija i s druge strane, koliko imaju priliku u modernome dobu dobiti dobru naobrazbu da bi bila ako ništa dobri stručnjaci. Da. Pa što se naobrazbe tiče, mislim da, da su naši fakulteti ovaj, već danas kad govorim o, o, o ovom segmentu IT, segmentu ovaj, jako dobri. Evo i ovdje imam primjer i u Mostaru, moj sin studira tu u Mostaru, najmlađi ovaj, a i, i, i po Hrvatskoj naročito, dakle, dakle, nije, nije do obrazovanja. Što se tiče same prilike poduzetničke, to je opet iz moga iskustva od slučaja do slučaja i ja Upravo, upravo to testiram na, na svom vlastitom primjeru jer u, u firmi mi rade dvojica sinova, stariji ovaj, i upravo ta davanje prilike mladima je ovaj, jako važna stvar i mi stariji ne smijemo tu biti zatvoreni i ovaj, moramo omogućiti da oni realiziraju neke svoje ideje a naravno ja iti ovaj, kao starija generacija ćemo im probati tupiti da je iskustvo jako važno ovaj, nećemo ih baš pustiti ovaj, da, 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 se razigraju bez kontrole ali čini mi se da, da je strahovito važno da se na vrijeme da se na vrijeme omogući mladim ljudima da da iskušaju neke svoje ideje poduzetničke sjećam se i sebe i tih dana jako mi je važna bila evo spominjemo tog čovjeka zajedničkog prijatelja on je koju godinu i stariji od mene on je jedna izvanredna ovaj, interdisciplinarna osoba koja je imala uvijek tog sluha saslušati suradnike i, i ovaj, partnere i dat priliku da da se neke ideje isprobaju neke ideje od kojih su mnogi, mnoge možda bile i neuspješne, ali su i neke urodile plodom, tako da evo slažem se s tobom, treba mladima dati priliku. Jedna stvar o kojoj često govorim s ljudima iz poduzetništva, je vrijeme umjetne inteligencije s razlogom jer evo govorili smo, tehnologija sama po sebi i sva dosadašnja dostignuća, olakšali su mnoge stvari i u poslu, i u svakodnevnom životu. Umjetna inteligencija sad nekako dolazi, pa ne može se kazati na mala vrata, ali nekako kao da su mnogi zatečeni zar već jel li, je li stvarno pristigla. Je li da, anteportas? da. da. Da, Da iako i evo kao što znamo u mnogim segmentima ona je već podavno prisutna i tako dalje, valjda tu cijelu priču sada e, aktualizirao taj e, chat GPT od prije ne znam godinu, dvije dana a inače e, u, u nekom obliku e, umjetna, umjetnu inteligenciju srećemo već dugo od naših pretraživača na internetu i tako dalje. I naravno, vraćamo se opet na pitanje tehnologija, Miljenko, kao i u drugim segmentima. Važno je, ne smije se na tu stvar gledati crno-bijelom tehnikom. Umjetna inteligencija jest važna i bit će važna, ali ne smijemo misliti da će ona rješavati sve i ne smijemo ovaj ne smijemo izgubiti tu ne, nekakvu mjeru ja koliko, koliko vidim ili, ili to je opće poznata stvar dakle u, u mnogim znanostima je ona strahovito važna donijela je iskorake ne znam od medicine do do, do drugih stvari tako da evo nadam se da će i regulatori i, i države uspjeti naći tu, tu mjeru kako to regulirati evo i u ovom mom hobiju je ona izazvala puno polemika o, o tome šta sa autorskim pravima šta sa plagijatima i tako dalje od filmske industrije do književnosti ovaj naravno to otvara brojna skoro pa filozofska pitanja evo hajdemo se nadati da, da ćemo naći prave odgovore i tu da važno je da se ne pojavi kritična masa ljudi koji je žele zloporaviti da. koji žele napraviti ovaj pogrešno nešto s njom. I važno je da bude dostupna ljudima u smislu korisnosti. Tako je, tako je, tako. Je. A definitivno puno je kažem područja ljudske djelatnosti u kojem se ona, ona već pokazala svoju korisnost i upotrebljivost ovaj, tako da evo, ne, ne treba to to odbijati u startu, nego evo, treba pružiti priliku u sve te ograde da, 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 ta regulacija će, nadam se, doći što je moguće prije na zapadu, ona već pomalo i, i dolazi, kažem, taj famozni chat uh, GPT je to aktualizirao i vidim da, da je tu puno polemika i na razini Europske unije i u Europskom parlamentu da se tu ovaj, da, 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 se odgovarajuće to re, regulira, pa evo, nadam se da ćemo po uzoru na ta rješenja da ćemo im i mi ovdje ovaj to, to riješiti na pravi način da treba se nadati e, napraviti ćemo sada malo otklona od tehnologija, što ne znači da im se nećemo ponovno vratiti matino stoljeće rata e, knjiga koja govori o jednoj ženi iz ovih naših krajeva iz tvoga kraja a, mnoge stvari su unutra pisane po istinim tim događajima, da kako ima tu dosta i mašte i one književne imaginacije. Zapravo, ja još nisam pročitao, pa ćeš nam morati predstaviti svoju knjigu ukratko. <laughs> da, koliko ima? Sad, dva, tri? <laughs> Uz, uzmi sam, nek <laughs> stoljeće rata je, to je obiteljska priča, to je zapravo moja obiteljska priča i, i obiteljska priča mnogih e, e, drugih iz, iz mog užega okruženja. Matija je sestra moga djeda ovaj eh, to je romansirana priča o jednoj ženi ovaj eh, koja se koja je rođena početkom 20. stoljeća i preživjela skoro cijelo to 20. stoljeće uz taj niz eh, niz eh, tragedija u svim tim našim ratovima evo to i jest razlog radi kojeg sam se malo poigrao i u samom naslovu Ovaj, sa onim naslovom svjetskog bestsellera Stoljeće rata, viljema Engdala. Ovaj, to je priča o ženi iz, iz mog, dakle, sestri moga, moga djeda. To je priča koju mnogi od nas imaju u vlastitim obiteljima. Sam koncept knjige je takav da da sam ja kombinirao dakle fikciju i i stvarne događaje ovaj na određeni način dakle strahovito puno ljudi evo nakon što je knjiga ugledala svjetlo dana mi je došlo sa sa nekim dojmovima da da su prepoznali svoje vlastite priče u tomu ovaj što je i, i razumljivo Dakle, i, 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 i mnogi ljudi bi htjeli su, ispričati svoju priču i to je i mene mučilo kad sam razmišljao šta, šta napraviti s tom pričom. Dakle, prva dilema mi je uvijek bila je li to priča koja će funkcionirati izvan najužega moga kruga, rodbinskoga, izvan moga sela, dragičine, Ledinca, gruda, Hercegovine u krajnjoj liniji i uh, htio bi i ovdje potaknuti sve koji, koji razmišljaju o tom da bi svoju obiteljsku neku priču htjeli ispričati uh, ja sam način da to testiram naša u, u anonimnim natječajima. Dakle i ova priča je prije sada već ohoho oh, godina sam je poslao na taj uh, natječaj u Zagreb za najbolji neobjavljeni roman godine i, i, i on je ušao u finale među šest od stotinjak rukopisa što mi je što me je ohrabrilo da, da da ima smisla tu priču pustiti ovaj, dakle u javnost na, na kraju krajeva i ukoričiti i evo to je to junakinja matija gubi u svome životu najdraže da spomenemo koga sve da gubi u prvom svjetskom ratu oca u, Rusiji, u Galiciji, kasnije u zarabljaništvu u Rusiji, u drugom svjetskom ratu gubi muža i u najnovijem našem ovom zadnjem ratu iz 90. gubi sina i unuka. Dakle, to je drama u četiri čina, drama u četiri generacije. Ovaj, ono, ono što je važno napomenuti Matija je obična žena kakve su sve naše majke, bake, prabake po našim selima a često i po gradovima. Dakle Matija nije htjela biti akter te nekakve velike povijesti koja nam se događala kroz 20. stoljeće, ali naprosto je nije mogla umaći kao što mnogi ljudi obitelji nisu u, u mogli umaći toj našoj velikoj povijesti i ona je dohvaća, evo, kažem, kroz ovaj, na najgori mogući način, kroz četiri generacije. Pišući tu priču, meni je bilo stalo, zato što valjda tako funkcioniram, ovaj, meni je stalo bilo oslikati tu eh, povijesnu pozadinsku scenografiju, da tako je nazovem, dakle tu naš sve to što se događalo nama i u hercegovini prvenstveno ali uopće u, i šire na ovim područjima ovaj, tako da ovaj, jako je puno tu povijesti jako je puno re referenci na, na događaje na ljude ovaj, povijesne ličnosti koliko sam uspio naći tu neku pravu mjeru između fikcije i te povijesti, to će čitatelji naravno najbolje ocijeniti, ali kažem, ovaj, meni se činilo neizbježnim tu, tu pozadinsku sliku ovaj, prikazati jer je ona dominantno utjecala na, na, na sudbinu glavne junakinje, dakle to je to je taj kontekst u kojem se događa nje, događaju njezine tragedije ovaj, mimo njene volje i želje da, da, da bude dio povijesti da pa to je ta sudbina kad čovjek ne učini ništa ni loše ni pogrešno a sruši se svijet na njega jel? da da a inače jedno vrijeme to je bilo tabuizirano ta stradanja a, znamo na koja mislimo a, jednostavno se nisu spominjala nije bilo ni poželjno, bilo je i kažnjivo, govoreći posve otvoreno. Međutim, posle uh, ovog domovinskog najnovijega rata, mnogi su propisali, o to je mnogo toga i objavljeno, vjerojatno nije to uvijek vrhunska literatura, ali ljudi su si htjeli dati uh, malo oduška i na neki način ispričati te priče da ne ostanu zaboravljene, jer kad čovjek umre, ovi koji nisu čuli ili ako nije napisano, neće znati tu priču. I dobro je da se te knjige objavljuju. Kakva je reakcija tvoje publike? da pa evo reakcije publike za sad su izvanredne kažem puno ljudi mi se javlja sa, sa izvanrednim ovaj, recenzijama i stavovima u knjizi ovaj, evo nadam se i izgleda po reakcijama mnogih ljudi da sam uspio naći jednu, jednu mjeru jedan način kako prikazati dakle književnost, valjda i, i, i jest pokušaj da, da se tim ovaj e, d d d i, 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 i povijesti i, i politici i mnogim drugim stvarima životu da jedno, baci jedno novo svjetlo na sve to, čini mi se da sam izborom slika iz našeg ovaj, tih stotinja godina uspio s, e, iščupati neke važne sličice koje su ovaj koje su oslikale tu našu epohu, evo sad mi pada na pamet recimo dvije, dvije sličice, jedna je vezana iz Mostar. Priča kreće 1907. godine, dakle kad moj pradjed Mate pokušao celiti u Ameriku i on putuje mjesec dana od Hercegovine preko Splita, Trsta i tako dalje do Ellis Islanda nažalost biva deportiran i ta, to, to je na neki način, kako se negdje je zapisano, zaglavni kamen tih kasnijih tragedija, dakle biva vraćen u Europu pardon, nije mu dopušteno useljenje, ovaj, i odlazi u prvi svjetski rat i, i kreću, kreću sve te tragedije te 1907. godine, to je nevjerojatno, iz mog sela, iz Dragićine i, i iz nekoliko okolnih sela Gruda, je na, na istom brodu bilo 35 momaka. Dakle, ono što nam se događa danas, taj egzodus, skoro bi se reklo, ta demografski pomor ovaj, i, i užas, ovaj, to smo imali početkom 20. stoljeća, istu stvar. A i ranije je vjerojatno. Da, a i ranije je vjerojatno. Nevjerojatno. Ili recimo jedna fina sličica iz, iz Mostara, iz 39. U, iz vremena osnivanja Banovine Hrvatske, kad na proslavu proslavu obljetnice pjevačkoga društva Hrvoje, ovaj, ne znam, valjda je bila 50. ili koja obljetnica, Zagrebački, Građanski i Splitski Hajduk do, do, dolaze odigrati prijateljske utakmice sa Zrinjskim u Mostaru i to je ono jedna atmosfera usita nekakvoga i nacionalnog i svakog drugog, ali evo, to su opet slike koje nam se ponavljaju. Dakle, mi danas imamo u, u ovdje situaciju da nam je vrlo često važna potpora, evo, iz Hrvatske, ovaj, tako dalje, evo, to, tako je to bilo i 39. tako je to bilo i 907. i tako. Da, i 91. i 91. I... Nekako je uvijek sve upitno, ali Moram kazati da to nije sudbina i usud samo jednoga naroda. O, ovi naši krajevi ovdje nekako imaju uvijek tu upitnost svega mm. i nikad zadovoljni i nikada posloženi. Ali ovo me zanima Ivane. Čovjek u našim godinama ne može kazati pa evo uradio sam puno stvari idem ja sad pisati ti si se pisanjem počeo malo i ranije baviti, Je, je, yeah, je. Yeah, yeah. Prije, dakle, o, ove knjige, ovog romana, dakle, prije desetak godina, sad već, ovaj, kao što znaš, izišla moja knjiga Hercegovac s razlogom, ja sam godinama objavljivao na, na jednom ostarskom portalu ko, kolumnu pod tim naslovom dakle i onda nakon, nakon određenog vremena te kolumne su ovaj, skupljene u, ukoričene njima su dodate neke kratke priče koje sam ja objavljivao u našim lokalnim tamo godišnjacima periodikama raznim i tako dalje Ovaj, i, i, evo, ta, sad je točno deset godina od koje je Hercegovac s razlogom ovaj, ugledao svjetlost dana, ovaj, meni također jako važna uh, knjiga, jako važni tekstovi ovaj, i, i oni su bili na neki način i, i u uvod u, u kasnije onda moj angažman kroz, kroz istraživanja koja sam radio za pojedine od tih uh, kolumni i kratkih priča, sam ja zapravo i otkrio neke detalje o sudbini svoga pradjeda od tog putovanja u, u, Ameriku do kasnije onda Galicije i Prvoga svjetskog rata, što mi je naprosto miljenko, evo i ti pišeš i znaš, u nekom trenutku postala obsesija pronaći detalje, pronaći, otkriti, zaokružiti tu priču, posložiti taj mozaik obiteljski i, i, i na kraju to evo rezultiralo i Matinim stoljećem rata. A... Poznajem trojicu inženjera i svi su dobri pisci. Dakle, nisu inženjeri, <laughs> samo inženjeri. <laughs> da. da. Ovaj, kad je u pitanju ova vrsta proze, odnosno ova vrsta štiva, neki to kažu, najširijensim su riječi domoljubna proza, pa povijesna ili neka kombinacija i tako dalje, kazao sam već neki, neko moje viđanje i shvaćanje da možda neke stvari i nisu... A, tako književno dorađene. Ali je bitno da ovaj toga ima i da se to, da se to piše. U smislu tvoga daljnjega rada ideš li za tim smjerom ili je sad nešto drugo u planu? Pa imam nekoliko ideja, nekoliko, ovaj, kako bi rekao zanimljivi priča koje mi se čini da bi imalo smisla obraditi u, u tom nekom proznom ovaj, smislu. Koliko ću to brzo realizirati, evo ne mogu biti siguran. Naravno da posao svakodnevni oduzima jako puno vremena i nije uvijek ovo što se sam rekao, nije uvijek to zgodno ni, niti kombinirati. To često ide na uštrb, ne znam, obitelji ovaj, iz, iz slobodnoga nekog vremena. Ovaj, ali ako, ako je čovjeku to nekakva strast, a meni jest postala nekakva strast da te neke priče ovaj, probam ispričati. Naprosto se ne da tomu otrgnuti. Kako ozbiljni nakladnici reagiraju na ovakvu vrstu štiva kad im se ponudi da pa pazite nije lako iz, iz male sredine doći sa ovaj, u, u velikim nakladnicima i ponuditi im nešto što će oni objeručke prihvatiti ali mene tu miljenko ovaj, uvijek Uvijek nekako utješi ona priča, ne znam jes je čuo za sramaga portugalskog Nobelovca, njegova prva knjiga i njegov prvi, njegov prvi rukopis, ne znam 50. kad je to bilo, ovaj, je odbilo navodno 15-20 portugalskih nakladnika. I onda kad on je kasnije postao... je bez zemljaša, znači bio je iz da, ali je A kasnije je naravno postao poznat, slavan, Nobelovac i tako dalje. Ovaj. Onda su ga ovi izvali, možemo mi sad objavljati. je, je. I taj, taj rukopis je o, po njegovoj želji, dakle nikad nije, za njegovog života nije objavljen, tek nakon što je umro. Tako, evo i mi iz malih sredina, ajmo se, ovaj, ajmo se hrabriti I, time i, da... da... Izboriti. <laughs> I izboriti, tako je, tako je. A ovo što si rekao inače, e, osvrnulo se na tu kvalitetu, ovaj, na, napisano istina je naravno da, da, da tu ima ovaj, manje i više kvalitetnog štiva koje je buknulo ovaj, u ovim posljedatnim godinama, ovaj, ali... E, treba se nadati i da će kvantiteta što su komunisti govorili jednom uroditi i kvalitetom dakle hercegovina jest uh, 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 uvijek percipirana kao, kao sredina koja daje izvanredne pjesnike dakle uh, tu ne moramo ni spominjati mog prezmenja K.B. Šimića, ali i puno je drugih imena od Veselka Koromana i tako dalje, Ovo, i taj naš krški kraj valjda i Hercegovina i Dalmacija doista daju izvaredne pjesnike. Ali u, u, malo je bilo proznih djela, malo je bilo proznih djela. Ja sam recimo jako kasno saznao za Ivana Soptu koji je ne znam pred drugi svjetski rat u Zagrebu objavio jedan ili dva, tri, ne znam koliko romana. Ovaj i poslije rata, ne znam, anđelko Vuletić i tako dalje, evo, tek u novije vrijeme imamo nekoliko, evo, ovdje u Mostaru, Bogu hvala, ovaj, i ti se objavio roman Anita Martinac, koja je nedavnoj predstavljala moju knjigu ovdje u Kosači, ona je, ima još autora, sada da, da, ovaj, da ne zaboravim, da se ne uvrijedi niko, ali mala je to, prozna produkcija je bila jako mala, i tako da držim da je, da je, dobro da se ljudi osmijele, da, da pokušaju ovo što sam rekao, anonimni književni natječaj su izvanredan put. Izvanredan put da se provjeri, da se testira je li nešto ima barem neku temeljnu kvalitetu. Naravno da, evo, oprostio na, dakle, ovaj moj rukopis je dvije 16. je bio na tom natječaju, a sada je, evo, 2023. je napokon ukoričen. Dakle, ja sam taj rukopis tada u, u nekakvom, u toj žar koji želji upravo to da testiram, da vidim je li, je li moja priča funkcionira izvan, izvan Gruda i Hercegovine, zbrzao i, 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 i poslao skoro pa alfa verziju ono, tog rukopisa. Nakon toga sam ja ovaj, rukopis dorađivao, radio još neka istraživanja, ali glanca u svakom smislu i držim da je, da je rukopis koji je na kraju evo i objavljan i čišći, i bolji, i prohodniji u svakom smislu. Ovaj, evo, i to, to je sigurno put. Kojem bi trebalo ići. Da ko želi ovim da, trnovitim putem da. krenuti. Da. Trnovit put. Nedavno je bio Miro Gavran u Ugrudama predstavljao svoj, svoj novi roman. Ovaj, iznenadim se i svjedočenjima drugih ozbiljnih pisaca. Dakle, dakle treba glancati, Treba iščitavati iznova i iznova. Čini mi se da je Gavran rekao da je ovako kako je objavljeno da je to peta, ne znam, šesta verzija. Dakle, uvijek može bolje ja sam, recimo, jako kritičan ovaj, prema, prema svom vlastitom pisanju i sada bi, vjerojatno, mnoge stvari drugačije. Skoro mi je to preraslo u obsesiju kad čitam bilo kakav i bilo čiji tekst te rečenice, mjerkam, ovaj, sjekao bih, mijenjao, ovaj, tako da, da, evo. Kao što rekoše umjetnost pisanja je zapravo umjetnost brisanja da <laughs> kad budeš spreman brisati riječi je, je, onda tako si poslao pisac da. Tako je, tako. A, ja pretpostavljam da se od pisanja ne može baš dobro živjeti <laughs> <laughs> pa dobro ovaj, ja se znam našaliti da na, na promocijama svoje knjige ovaj da, da sam zato što nisam pretjerano uspješan poduzetnik da sam zato otišao ovamo u knjige ovaj, što ljudima naravno bude zabavno jer, jer je poznato da, da, da u malim kulturama kao što je hrvatska ovaj, vrlo rijetki mogu doista živjeti od svog pisanja i oni najveći kombiniraju to sa žurnalizmom i tako dalje. Skoro da i ne znam primjer da neko je freelancer, pisac koji samo piše, ne znam, prozu, poeziju i da od toga dobro živi. Ali ja, ja moram reći da, da sam imao valjda neku sreću sa tom prvom knjigom Hercova, s razlogom što je to se mom nakladniku, te moje kolumne ovaj, koje su godinama izlazile, svidjele i on je mene zapravo na neki način natjerao da to napravimo na način kako, kako ja ne bi nikad to napravio, a to je da je, to, da je ta knjiga tiskana u, u, velikoj nakladi i prodavana po kioscima, po tiskovim kioscima po cijeloj Hrvatskoj i ovdje u BiH. Tako da su to, da je ta naklada i to koliko je te knjige prodano na kraju je bilo izvanredno ovaj i, i za, za nekoga kako sam i tebi jedanput rekao ne, anonimusa iz, iz male sredine ovaj je bilo izvanredno e, ovdje sa, sa matim stoljećom rata se opet događa ovaj, nešto slično možda ne, ne, ne na taj način budući da nije distribucija tako raširena po kioscima na ne znam tisuću mjesta ali svejedno budući da nakladnik iz Zagreba on ima ovaj, te odnose sa knjižarskim nekim lancima po Hrvatskoj tako da se to ovaj prodaje praktički po cijeloj Hrvatskoj ovaj u knjižarama ovdje u BiH, naravno mi imamo taj problem nepostojanja knjižarskih lanaca, ali evo ovdje u Mostaru recimo knjiga se može kupiti u logovita, Logovitnoj knjižari ovdje u Splitskoj u Alfinoj knjižari u, u Mepasu, u Širokom brijegu ne znam, u Gralu, u Grudama i tako tako da je knjiga je dostupna ovaj i evo vrlo brzo bi trebalo ići drugo izdanje, tako da sam ja više nego zadovoljan. Čestitam, mi, Ivane. A, bit će da kako prilike pričati o tom drugom izdanju, a malo me zanimaju grude pred sami kraja razgovora. Kako je danas živjeti u grudama? Odlaze li ljudi, vraćaju li se ili je status quo? da odlaze nažalost odlaze ja to obično kažem da je i vjerojatno nemam precizne statističke podatke ali situacija u grudama je možda za pinkicu bolja nego u nekim drugim sredinama ovaj, zato što imamo tamo dvije velike firme koje zapošljavaju jako puno ljudi i kojima ovaj tako da je, su te dvije firme prvenstveno te dvije, ali i neke druge, ovaj, vezale ovaj, puno ljudi, puno obitelji, ali svejedno je jako puno mladih otišlo, nažalost sa obiteljima, s djecom i tako dalje, tako da ovaj, atmosfera je dobra, rekao bi, ta naša hercevačka poduzetnička atmosfera se naravno i u grudama, osjećaj i, i ovaj evo, treba se nadati da će vrlo brzo ti trendovi se na neki način preokrenuti i ja nemam i draže vijest nego kad čujem da se neka obitelj vratila iz Njemačke iz Irske ne znam ni ja to je, valjda, valjda, bi trebali gradonačelnici ono, dolaziti u, takvim obiteljima, ono, donositi poklone i ne znam šta već ovaj, da, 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 ohrabrimo ta, tu, te, to preokretanje trenda. Valjda će se to dogoditi. Nad se treba. Ivane, za sami kraj, evo ponešto si kazao o Planovima književnim, drugo izdanje, Matina stoljeća rata, onda ova knjiga koju pripremaš od nekih tekstova koji ste jako bili bitni da se ukoriče, što još, ne samo na književnom nego i u poduzetničkom i u privatnom osnovnom planu pa evo što se tiče poduzetničkog plana dakle Hertronik je već godinama stabilna firma mi stalno radimo neke iskorake ovo što sam spomenuo taj to naše ulaganje u, u, u ovaj, softver za, za škole budući da, da smo bez tog posla ostali ovdje u hercegovini probamo napraviti neke iskorake na trećim da tako kažem tržištima nadam se da, da će se to dogoditi ovaj, to bi nam bilo strahovito važno ovaj i za daljnji razvoj firme i za stabilnost nekakvu ovaj dugoročnu budući da se radi o obiteljskoj firmi od nas petnaestak ovaj, mene bi naravno da sam i, i, i posebno zainteresiran da, da, da ta priča nastavi živjeti ovaj a evo po, po, po svim pokazateljima to bi se tako trebalo i dogoditi u međuvremenu ovaj ako i bude tamo falilo para knjige će donijeti. <laughs> siguran sam <su. laughs> da hvala za dolazak za ugodan razgovor puno uspjeha naravno želim i u budućnosti mi smo mladi ljudi nije <laughs> ima još toga pred nama i ovaj što reći ljudi pogledajte što piše u ovoj knjizi i na ostalim dijelima Ivanovi. E, prije nego evo, se odjavimo, ostao sam dužan ovaj, momcima ovdje iz Mostara, iz eh, Tropleta. Dakle, na promociji nije dovoljno jasno bilo istaknuto da ovaj, organizator promocije ovdje u Mostaru, u Kosači, ovaj, bio troplet, to su izvanredni momci od Mire, Nikolića i Viktora, naravno i ostali su dionici na promociji od Tine Lacu koja je to moderirala, kako samo ona to valjda zna, u ovom gradu i skoro i u Hercegovini. Do, do, promotora fra Roberta Jolića i Janite Martinac, dakle, evo, osjećam se, osjećao sam se dužnim da to jedan, još jedan put ovo, istakne. Tako ispada. Hvala Ivane. Hvala tebi Miljenko. Bilo je to još jedno izdanje, podcasta imam ideju, portala Bljesak Info. Uh, Mome dragom kolegi Denisu zahvaljujem što nas je strpljivo slušao, pratio i ovako dobro snimio vama što nas podržavate ja uvijek kažem gledajte da nas gledate